Površina se nalazi na 12.000 kvadrata. Na ovoj površini posadili smo oko 200 komada lišćara, 10 četinara i oko 1500 komada ukrasnog šiblja. Naravno, i rekonstrukcija travnjaka je bila u potpunosti. Osim toga, najavljamo za 2015. baš na ovoj površini da ćemo uraditi rekonstrukciju staza. To će biti jedna investicija od Zavoda za izgradnju grada i naravno zajedno sa zelenilom ćemo uraditi još i klupe i mobilijar koji će ukrasiti ovu parkovsku površinu.